Lijep pozdrav poštovani gledatelji, počinju vijesti. Osijek će dobiti 3 nova vrtića, dok će 2 biti nadograđena, a to će otvoriti oko 400 novih mjesta, tako da nijedno dijete više ne bi trebalo ostati ispod crte. S ovim vijestima pohvalio se danas osječki gradonačelnik te istaknuo kako je za tu namjenu iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti gradu dodijeljeno nešto više od 30 milijuna kuna. Svih 5 prijavljenih dječjih vrtića prošlo je na Nacionalnom planu oporavka i otpornosti. U Osijeku će se tako graditi vrtići Vijenac, Lipa, Cvjetno naselje, Tenja i Uske njive, dok će se postojeće Latica na Vijencu, Augusta Cesarca i Sjenčica na Sjenjaku nadograditi. To bi značilo da ćemo kroz nove vrtiće dobiti preko 400 novih upisnih mjesta za naše najmlađe, ako u ovom trenutku imamo oko 400-tinjak djece koji čekaju na red, koji su nažalost ispod crte. Jednostavnom računicom dolazimo do zaključka da kada se vrtići i izgrade, da tada niti jedno osječko dijete neće biti ispod tako zvane famozne i neželjene crte. Slijedi potpisivanje ugovora, kada će sve biti gotovo nije poznato, jer i prije početka gradnje treba proći nekoliko etapa, među ostalim i proces javne nabave. Troškovnici već postoje. U brojkama to znači da je procijenjena vrijednost investicije 52,5 milijuna kuna, od čega je preko 30 milijuna kuna iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti i ostali iznos sredstava će sufinancirati grad Osijek. Radić je podsjetio kako je ove godine u osječke vrtiće upisano 250 djece više, 9 je novih jasličkih skupina, te zaposleno 47 odgojiteljica. Najavio je i da je u pripremi energetska obnova i drugih predškolskih ustanova u gradu. Dok je u Osijeku problem nedostatak mjesta u vrtićima, jedini barenski grad muku muči s nedostatkom stambenog prostora. No dobra vijest je da se u posljednje vrijeme značajni napori ulažu kako bi se taj problem u Belom Manastiru riješio, prije svega u suradnji sa Središnjim državnim uredom za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Grad je pokrenuo i projekt kadrovskih stanova, a 3 takva danas su podijeljena mladim obiteljima. Želimir Marton, policijski je djelatnik u Belom Manastiru. Ima ženu i sina, a iako je zasnovao obitelj u jedinom baranjskom gradu, nije uspio pronaći stan. Srećom prijavio se na gradski natječaj, te na njemu i dobio kadrovski stan obnovljen kroz projekt Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Puno mi znači, ne moramo dizati stambeni kredit i jednostavnije je podizati djecu bez takvog opterećenja. Ključevi kadrovskih stanova uručeni su danas svečano i Domagoju Pavlicu, također policajcu, te Zoranu Bosaku, inženjeru elektrotehnike. Cilj ovog projekta je privući, ali i zadržati mlade visoko obrazovane i one u deficitarnim zanimanjima. Već sam duže vrijeme potraži za stanom i drago mi je što mi se ukazala ova prilika. Pogotovo sad sam se nedavno bio i zaručio, pa će biti ovo dobro za zasnovati obitelj. Kako sam takve struke, elektrotehnike koja je trenutno svima bitna, tako sam i eto, hvala Bogu, upao na listu i dobio taj stan, na čemu se i ovim putem zahvaljujem gradonačelniku i gradu samom, jel? I eto, u međuvremenu sam se oženio, tako da eto, nadam se i neka obitelj da će uskoro, tako da će možda neki veći stan zatražiti. Gradonačelnik Belog Manastira Tomislav Rob istaknuo je kako grad već dugi niz godina ima problema s nedostatkom stambenog prostora, a pogotovo manjih stanova koji se sada rješava. Podsjetio je kako je trenutačno izgradnji nova više stambena zgrada u Belom Manastiru, također u suradnji sa Središnjim državnim uredom za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Ono što je grad u Belom Manastiru jako bitno je da se gradi novih 33 stana na području grada, da su oni kompletno financirani od strane Središnjeg državnog ureda i da su simbolično sagrađeni na jednoj ruševini darovanjem jedne manje parcele Središnjem državnom uredu. Znači, riješili smo ciljano rušenje objekata koji su stvarno bili neuvjetni 2022. godini i na takvim parcelama gradimo nove stanove. U novoj zgradi vrijedna je više od 21 milijun kuna, stanovi će se dijeliti prema 4 modela. Stambeno zbrinjavanje osoba na gradskim listama, smještaj postojećih korisnika državnih stambenih jedinica koje više nisu u primjerenom stanju, smještaj visoko obrazovanih i osoba s deficitarnim zanimanjima, te za žrtve obiteljskog nasilja. Iz Središnjeg državnog ureda najavili su kako će se u sljedećem razdoblju u Belom Manastiru i okolici na raspolaganje staviti više od 50 stanova. Ono što krećemo sa obnovom u sljedećem razdoblju, znači to smo ugovorili,
16 stanova na području Belog Manastira, u jednom ugovoru 10 stanova na području općine Popovec, te još 3 milijuna kuna vrijednosti, znači obnove postojećih stanova koje su pod ingerencijom, pod upravom Središnjeg državnog ureda, tako da na području Belog Manastira sa ova 3 stana u sljedećih godinu dana ćemo imati 52 stana koje će biti stavljene na raspolaganje. Državni tajnik najavio i novi četverogodišnji program za borbu protiv energetskog siromaštva, u okviru kojeg će se u Hrvatskoj energetski obnoviti više od 300 privatnih višestambenih zgrada na područjima od posebne državne skrbi. Financira se iz fondova Europske unije, Nacionalnog programa oporavka i otpornosti, te od naknade HEP-u. Za 3 takve zgrade u Belom Manastiru već je izrađena projektna dokumentacija, a planira se obnova njih još 4. 45 novih je slučajeva koronavirusa u Osječko-baranjskoj županiji, izvijestio je stožer civilne zaštite. Obrađena su 252 uzorka, a na bolničkom se liječenju nalazi 31 pacijent. A početkom tjedna krenulo je i cijepljenje protiv gripe. U Osječko-baranjsku županiju je stiglo nešto manje od 30.000 doza, a već je zabilježen i prvi slučaj zaraze ovom virusnom respiracijskom infekcijom. Četverovalentno cjepivo protiv sezonske gripe prema preporukama Svjetske zdravstvene organizacije stiglo je i u Slavoniju i Baranju. Krenulo je cijepljenje, a kao i do sadašnjih godina, ono će za određene kategorije građana biti besplatno. Besplatno je za sve kroničare, osobe starije od 65 godina, za trudnice i osobe koje su imunokompromitirane, osobe koje su bolesne od malignih bolesti, uglavnom za tu populaciju, za dijabetičare, za osobe sa bolestima cirkulacijskog sustava, plućne bolesti, dakle bolesti srca, da ih pojedinačno ne nabrajamo. To je već tradicionalno, kao svih ovih već desetljeća, sve kroničare preporučamo i cijepimo. Oni se cijepe i najavljuju svojim liječnicima obiteljske medicine. Cijepljenje se dodaje preporučuje i svima drugima. Za tu namjenu u Osječko-baranjskoj županiji je osigurano nešto više od 27.000 doza. Koji ljudi koji nisu pod rizikom, koji su ovog trenutka zdravi, a žele se zaštititi da ne bili se zaštitili od gripe, da se ne razbole, mogu se cijepiti, ali ne besplatno, nego onda oni mogu u suradnji sa svojim obiteljskim liječnicima dobiti njihov recept s kojim će onda otići u najbližu ljekarnu. Ukoliko u toj ljekarni cjepiva na dispoziciji postoji, oni će ga temeljem tog preporučenog recepta podići i ono što je najvažnije, deponirati kod kuće na temperaturi hladnjaka, isto ga tako ponijeti u nekom malom prostoru koji ima nešto leda ili da je ohlađeno i donesu svome liječniku koji će ih onda cijepiti. Iako je još rano jer gripa svoj vrhunac dostiže u veljači, Kraljik ističe kako je na našem području već potvrđen prvi slučaj, a oboljela osoba ujedno ima i COVID. Stoga se postavlja pitanje kako to razlikovati. Za gripu je tipično da ide sa povišenom temperaturom, da imamo strašne bolove u mišićima, kostobolju, da je jedno opće loše stanje. Rijetko kada će nam nos curiti pa da počnemo kao sa nekom prehladom, za razliku od prehlada kod kojih ćete ili kod ovih blažih formi COVID-a gdje će vam malo temperatura skočiti pa će se postupno to događati. Gripa kad se pojavi ona pokaže svoje prve znakove. Osim protiv gripe, voditelj službe za epidemiologiju Županijskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo poziva i na cijepljenje protiv korone, s čime se kaže nije prestalo. Idemo zaštititi u prvom redu naše najugroženije, našu najstariju populaciju, stoga i četvrte doze se savjetuju po novim preporukama, dakle to već duže vrijeme. Evo i cijelo ljeto smo nastojali procijepiti što više ljudi, interes nije bio tako velik, sad ga osjetimo da ipak ima i to četvrtom dozom cijepimo, dakle stariji od 60 godina, oni koji su kroničari, ali isto tako i osobe kojima je prošlo više ili od preboljenja ili od zadnjeg cijepljenja, više od 3 mjeseca, oni su kandidati. Trenutačna procijepljenost u Osječko-baranjskoj županiji je na razini od oko 70% odraslog stanovništva. Razmjeri ekonomske krize sve su veći, a od sadašnje inflacije manje će zlo biti moguća recesija. Tvrdi to ekonomski stručnjak i savjetnik za menadžment Nikola Nikšić, koji je u Hrvatskoj udruzi poslodavaca u Osijeku održao još jedan seminar za domaće poduzetnike, ovoga puta na temu upravljanja troškovima u uvjetima krize.
Ulazimo li u recesiju i što to znači za domaće gospodarstvo i građane, koji su uzroci svega toga i hoće li recesija zaustaviti podivljalu inflaciju? Pitanja je puno, a odgovori ekonomskih stručnjaka su manje ili više pesimistični. Ne možemo sporiti da kriza nije tu i od nje se ne može pobjeći, s tim da kad bi govorili o dvije kategorije inflacije i recesiji, mislim da je recesija manje ozbiljan problem koliko je problem inflacije. U stvari se odnosi na osobne situacije građana, a manje poduzetnika. Poduzetnici imaju u recesiji priliku da iskoriste ono što im se pruža, to je da Europska unija ide na samodostatnost, da povećava svoje sposobnosti unutar Europske unije i zasigurno da nacionalni program oporavka i otpornosti NPO pruža prilike da u takvim situacijama poduzeća ipak mogu razvijati neke nove poslovne modele, na takav način se pripremati za izlazak iz recesije. Ključno je i znanje kako bi se moglo pravodobno reagirati, tvrdi ovaj licencirani savjetnik za menadžment, ističući kako je izuzetno bitno da tvrtke razumiju što je intelektualni kapital, ali i kako kontrolirati troškove. Kontrola troškova je jedna kategorija koja je izuzetno bitna za sebe i stoji riječ investicija. Mi u računovodstvu poznamo da je trošak trošak, no međutim u menadžerskom računovodstvu bitno je da se trošak razumije investicija, a faktički to znači gdje trošiti, gdje ulagati sa najvećim povratom na uloženo. To je zahtjevan posao i zasigurno će neki poduzetnici doći do možda interesantnih saznanja da ono što smatraju troškom i nisu troškovi nego investicije koje ćemo osigurati sigurno poslovanje u ovakvim nesigurnim uvjetima. Ovo je još jedan u nizu seminara iz PUMA programa usavršavanja menadžera Hrvatske udruge poslodavaca na temu koju su tražili sami članovi HUP-a. Kako smo krenuli nedavno, s početkom 10. mjeseca smo potpisali novi ugovor o sufinanciranju sa Osječko-baranjskom županijom, to je nastavak tog PUMA programa. Već sljedeći tjedan imamo vezano za ovu strane radne snage, zajedno sa Zavodom za zapošljavanje, osobito za analizu testa tržišta rada, čak će mi i kolege iz MUP-a doći, znači iz Ministarstva unutarnjih poslova koji izdaju dozvole, znači oko postupka toga. Dalje su u planu i teme vezane za porezne aktualnosti, pitanje kontrolinga u financijskom menadžmentu i korištenje društvenih mreža u poslovne svrhe. Gospodarstvo je u krizi, a zeleni plan Europske unije koji za cilj ima osigurati zdraviju hranu za građane, veću brigu o okolišu te poticanje gospodarstva mogao bi i sam donijeti dodatne probleme. Veći troškovi u proizvodnji značili bi i veću cijenu za građane, a o zelenom planu i hrvatskoj poljoprivredi govorilo se na konferenciji na Osječkom Fazosu. Do 2050. godine Europska unija zacrtala je da Europa bude prvi klimatski neutralni kontinent i to provedbom Europskog zelenog plana. Kako stoji u smjernicama plana, on je strategija održivog i uključivog rasta za poticanje gospodarstva, poboljšanja zdravlja i kvalitete života ljudi i brigu o prirodi, a da pritom nitko ne bude zapostavljen. No hrvatski poljoprivredni proizvođači najblaže rečeno imaju svoje sumnje. Zelena poljoprivredna politika, ja bih rekao ovako, za širu javnost potrošače zvuči jako lijepo. Sutra ćemo jesti zdravo, bez tretiranja nekakvih agresivnih tvari. Hrane će biti dostatno, ona će i dalje biti prilično prihvatljiva cjenovno. A mi kao proizvođači to pogledom na to sve ćemo demantirati. Dakle, ako želimo imati zdravu hranu, ekološki prihvatljivu, hrane dovoljno biti neće. Europski zeleni plan naime predviđa do 2030. godine smanjenje ukupne upotrebe kemijskih pesticida te opasnijih pesticida za 50%, smanjenje upotrebe gnojeva za najmanje 20% te antimikrobnih sredstava za životinje iz uzgoja za 50%. Ovo će prema vrlo crnim prognozama Hrvatske poljoprivredne komore onemogućiti proizvodnju dovoljnih količina hrane u našoj zemlji. Danas kada je sve otišlo nekoliko puta gore, a financijska omotnica je za 23. 27. pala prema dole. Dakle, nema više jeftine proizvodnje, ona će biti daleko skuplja i potrošači će morati daleko skuplje plaćati hranu nego što su do sada. Da li će biti dostatno, to će vrijeme pokazati, odnosno ove sve mjere koje ćemo mi kroz zelenu politiku morati provesti, pitanje je da li ćemo imati dovoljne količine hrane. Proizvođači upozoravaju kako nove smjernice Europske unije dolaze u najgore mogućem trenutku kada su pandemija i rat u Ukrajini podigli inflaciju i cijenu inputa u proizvodnji. Zajednička poljoprivredna politika EU, smatraju proizvođači, do pandemije i rata u Ukrajini je bila dobro postavljena, no sada izdvajanja za poticanje poljoprivrede nisu dostatna da proizvođači pokriju troškove. Ako pogledamo sad stanje sa proizvodima zbog poremećaja na tržištu, mislim da bi se ipak trebalo malo razmisliti o tome i da
trenutno nije baš vrijeme da provodimo ga u potpunosti. No ipak ne slažu se svi poljoprivredni proizvođači s crnim prognozama. Neki među njima ističu i kako zeleni plan donosi i brojne koristi. Mislim da ide u jednom dobrom smjeru na duge staze, jer ipak s time ćemo na neki način revitalizirati i održati našu tla što duže i povoljnije za poljoprivrednu proizvodnju. U Ministarstvu poljoprivrede ističu kako je pred Hrvatskom veliki izazov, prije svega u kontekstu osiguranja brze provedbe plana Europske unije. No dodaju kako je u okviru strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike EU za Hrvatsku osigurano 3,8 milijarde eura koje će se podijeliti poljoprivrednim proizvođačima i prerađivačima. Dodaju i kako će s obzirom na pandemiju, inflaciju, krizu i rat u Ukrajini nastaviti s pomoćima proizvođačima. Ministarstvo poljoprivrede je i u ove dvije godine u korona krizi izdvojilo značajna financijska sredstva, što kroz državne potpore, što kroz preusmjeravanje financijskih sredstava iz programa ruralnog razvoja, a i danas radimo na konkretnim mjerama i dio paketa mjera pomoći od 21 milijarde kuna koje je donijela Vlada prije nekoliko tjedana. Isto tako pokrivaju i mjere i za ribarstvo, za sektor prehrambene industrije, isto tako i za sektor poljoprivrede. Svoj doprinos konferenciji dala je Osječko-baranjska županija koja ima najviše poljoprivrednih površina u ekoproizvodnju u cijeloj Hrvatskoj. Zamjenik župana Josip Miletić kazao je kako su ciljevi zelenog plana, očuvanje održive poljoprivredne proizvodnje i zaštita okoliša ciljevi županije. Vrlo važno je i ova europska direktiva da do 2030. godine želja je smanjiti upotrebu pesticida za 50%, ali isto tako i da barem 25% površina imamo u ekološkoj proizvodnji, što uvjeren sam da ćemo sa ovim pozitivnim trendovima upravo u tom smjeru ići. Moramo reći i da se broj OPG-ova koji se bavi sa ekološkom proizvodnjom povećava iz godine u godinu, no naravno želja nam je da to ide još snažnije, još jače i Osječko-baranjska županija će to dodatno potaknuti. U okviru konferencije održane su i tri panel rasprave. Tema prve bila je 2023. prijelomna godina za hrvatsku poljoprivredu. Na drugoj je govora bilo o tome hoće li manja upotreba zaštitnih sredstava smanjiti proizvodnju u poljoprivredi, dok je treća bila posvećena spašavanju hrvatske proizvodnje mlijeka i mesa. Osim o budućnosti poljoprivrede, u Osijeku se raspravljalo i o tehnološkoj budućnosti. Kada ćemo na našim cestama gledati automobile bez vozača, hoće li naše kuće misliti umjesto nas i koliko su naša sela i gradovi doista pametni, pitanja su kojima se ovih dana svjetski znanstvenici bave na Fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija na Međunarodnoj znanstvenoj konferenciji posvećenoj pametnim sustavima. 56 znanstvenih istraživanja raspoređenih u sekcije u tri dana trajanja konferencije bavi se raznim temama iz elektrotehnike, računarstva, komunikacijskih i informacijskih tehnologija, automatike i robotike. Ferit, domaćin i organizator konferencije, sa svojim stručnim timovima pažljivo prati tehnološke trendove. Trenutno je vrlo značajna primjena umjetne inteligencije koja se može primijeniti u raznim područjima, dakle od poljoprivrede, robotike i brojnih tehničkih područjima u kojima zamjenjuje dakle ljudski rad. Ono što je dodatno bitno, to su nove tehnologije poput blockchaina koje će zamijeniti postojeće i dovesti dakle nove mogućnosti u razvoju novih proizvoda. Jedan od većih projekata na Osječkom fakultetu razvoja algoritma za autonomna vozila. Infrastruktura sama nije spremna, oznake po kolnicima, vertikalna signalizacija, horizontalna signalizacija, to ništa nije spremno. Nemamo razvijenu 5G mrežu koja je obećana da će biti razvijena do neke faze koja je potrebna za razvoj i implementaciju za autonomne vožnje. Tako da, ajdemo biti optimistični, reći 5, 10, 15 godina. Ja bih rekao ne prije 5, a nekako gledano 10. Nešto se bližima sadašnjosti čini digitalizacija poljoprivrede na koju je utjecala i kriza s energentima. Baš sam bio prije nekoliko dana u Ministarstvu znanosti i obrazovanja. Rade se pravilnici koji će na području energetike omogućiti intenzivnije povezivanje privrede sa znanosti, odnosno sa fakultetima. To će biti praktički nekakvi kolovi, natječaji, znači zajednički projekti u kojemu sigurno znanstvena zajednica može puno toga dobroga napraviti, dati našoj privredi, a zapravo u većini slučajeva privrednici nisu ni svjesni koliko im možemo mi pomoći. I ne samo njima.
Od automobilske industrije do pametnih gradova, sela, tehnologije u poljoprivredi, sve su to teme na kojima STEM znanosti intenzivno rade. Vidimo koliko danas svijet prelazi u onu digitalnu formu u svim aspektima. Dakle, to nije više nešto što je budućnost, to je apsolutno i sadašnjost, i nove tehnologije su ono čemu težimo i u gradu Osijeku kad govorimo i o gospodarstvu. Znamo koliko nam je važan i IT sektor, ali imamo dosta i najava ulaganja investitora u nove proizvodne pogone. To je i dugoročna strategija Osijeka, istaknuje Vulin, kako bi ispunio svoje pune potencijale i postao pametan grad. A za neke je i kruh naš svagdašnji, znanstvena fantastika. U Osječkoj rijeci ljubavi krenula je podjela paketa života. Svakodnevno potrebne namirnice kući je odnijelo preko 3000 Osječana, a one najmlađe posebno su razveselili slatkiši. Koliko je siromaštvo zastupljeno u gradu na Dravi najbolje se vidi po sve dužim redovima ispred Osječke humanitarne udruge Rijeke ljubavi. Paketi života postali su slamka za koju se svaki mjesec hvata preko 900 obitelji. Kome ne znače, recite mi, kome ne znače. Svi oni koji nemaju, to me najviše znače. Što bi htjeli evo imati u ovim paketima? Što vam je potrebno? Pa najviše mlijeka, šećera, ulja. Upravo ono što su poželjeli dobili su na današnjoj podjeli. 20 proizvoda u vrijednosti preko 300 kuna. Počinjem od juhe, riže, brašna, šećera, tijesta, jaja, graha, mliječnih proizvoda, pol kile hrenovke, obiteljski doručak kompletan, ukomponiran, sira, što za majke puno znači, ona je lisnati djeci za doručak, ima šlaga, ima kefira, jogurta, mlijeka. Kao i svaki put, svoje slatke paketiće dobili su i najmlađi. Novi paketi samo su kap u moru svakodnevnih potreba. Pazite, gdje su prosječno su četveročlane obitelji, peteročlane, dobije jedno mlijeko. Možete si misliti, majka recimo sa troje djece, sa jednom litrom mlijeka treba da preživi ovaj cijeli mjesec. Lijepa vijest je da se poboljšala situacija s volonterima. Pretežno su tu umirovljenici, no ima nešto i mlađih. Koliko ih je došlo? Ima nas negdje oko 12. Jer za svaki proizvod mora stojati jedan ili dva volontera kako bi se to ipak u redu podijelilo. Ali su i dalje dobrodošli svi koji žele pomoći. A podjela paketa života nastavit će se do kraja mjeseca svaki dan od 9 sati. Hrvatski nogometni klub nije donio iznenađenja. Nogometaši Osijeka zaustavili su nade Papuka o prolasku u osminu finala. Iako se možda očekivala i veća pobjeda, 2-0 bilo je dovoljno za sastav Renea Pomsa, a sada svoju pozornost okreću prema Varaždinu. Nogometaši Osijeka izborili su plasman osminu finala Hrvatskog nogometnog kupa nakon pobjede od 2-0 u gostima u Orahovici kod Papuka. Prvi gol zabio je u 32. minuti Vedran Jugović, a konačnih 2-0 postavio je Beljo u prvoj minuti Sučeve nadoknade. Zbog lošijeg travnjaka nego na što su navikli prvoligaši, ali i motiviranog domaćina, kazao je trener Poms, znali su kako protiv Papuka neće biti lako. Rezultat od samo 2-0 možda nije najviše usrećio navijače, ali u Osijekovom kampu, kažu, najbitnije je bilo proći. Pružili su odličan otpor, pokazali su dobar nogomet, pokazali su da se i u nižim rangovima igra stvarno kvalitetan nogomet, da ima dobrih igrača i eto, bilo je teže nego što smo očekivali, ali ponavljam, bilo je najbitnije proći. Today we make like always a little bit celebration, the victory, regeneration, and then it's full tension on Varaždin. We know that it will be very, very tough game. Varaždin is very good team. They are compact. They have also good idea to play football, and we must be on top level. Dvoboj petoplasirane i trećeplasirane momčadi na tablici Varaždina i Osijeka održat će se 22. u subotu od 17 sati i 10 minuta.
Građani koji kod kuće imaju ortopedska i medicinska pomagala koja im više nisu potrebna mogu ih donirati Crvenom križu u akciji koja traje do 7. studenog. To uključuje primjerice štake, hodalice, medicinske krevete i kolica za osobe s invaliditetom u dobrom stanju, a mogu ih donijeti radnim danom od 8 do 14 sati na adresi šetalište Petra Preradovića 6, dvorište Crvenog križa u Osijeku. A što će nama donijeti vrijeme idućih dana, pogledajmo u prognozi Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano, hladnije i uglavnom suho. Vjetar slab do umjeren istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura između 5 i 9, a najviša dnevna od 16 do 18 celzijevih stupnjeva. U Osijeku i okolici sutra će biti uglavnom sunčano i hladnije. Puhat će slab do umjeren jugoistočni i istočni vjetar. Temperatura će se ujutro kretati od 5 do 7, a danju od 16 do 18 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti povoljna. U petak će biti djelomično sunčano, ujutro ponegdje uz maglu. Vjetar slab do umjeren jugoistočni i južni. Jutarnja temperatura između 3 i 6, a najviša dnevna od 17 do 20 celzijevih stupnjeva. Subota donosi toplije te umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a ponegdje može pasti i malo kiše. Puhat će slab do umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura između 11 i 15, a najviša dnevna od 18 do 21 celzijev stupanj. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Na programu slijede Vijesti Plus u kojima pogledajte više o cijepljenju protiv gripe u Osječko-baranjskoj županiji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.